Vokabular za Halloween. Strašno! Engleski jezik. Prije nego što počnemo, nemojte zaboraviti da pritisnete na crveno dugme koje se nalazi odmah ispod ovoga videa. Subscribe, kao i na malo zvono pored toga, jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama upravo na vaš telefon. Naša prva riječ koja znači da se plašite ili da se bojite nečega je afraid. Afraid. I am afraid of black cats. Plašim se crnih mačaka. Afraid. I am afraid of black cats. I am afraid of the dark. Plašim se mraka. To mi je strašno. I was afraid of ghosts. Bojala sam se, odnosno plašila sam se duhova. I am afraid of the dark. I was afraid of ghosts. Sada prelazimo na riječ scared. Scared znači također da se bojite, odnosno da se plašite nečega. You scared me. Uplašio si me. U ovom slučaju scared i afraid se ne mogu da koriste na izmjenično, iako se nekada mogu, ali u ovom slučaju da kažete da vas je neko uplašio morate koristiti scared. You scared me. Ne možete reći you afraid me. Ali možete reći I am afraid of you, ja se plašim tebe. Međutim, kada želite da kažete da vas je neko uplašio, you scared me. I am watching a scary movie. Mi možemo da riječ scary koristimo kako bismo nešto opisali. U tom slučaju nešto što je scary je strašno, a na primjer scare ili scared znači plašiti se, bojati se ili uplašiti nekoga. Dakle, scare, uplašiti nekoga ili neko uplašio vas. Scared znači da se bojite. A scary znači da je nešto strašno. I'm scared. Bojim se. U ovom slučaju umjesto scared možete da koristite i afraid. I'm afraid. Također bojim se, plašim se. I am watching a scary movie. I'm scared. I was scared. Bojala sam se. U ovom slučaju umjesto scared također možete da koristite i afraid. I was afraid. This movie is scary. Ovaj film je strašan. Već sam rekla da koristimo riječ scary kada je nešto strašno. I was scared. This movie is scary. Sada imamo riječ frightened. Frightened znači da je neko uplašen. I am frightened. Uplašena sam. T u izgovoru se guta. You frightened me. Uplašio si me. Frightened i am frightened. You frightened me. Dakle, i scared, i frightened, a i afraid su sinonimi, što znači da se nekada čak mogu da koriste u istim rečenicama da imaju isto značenje, kao što je I am afraid, I am scared, I am frightened. Sada imamo riječ startled. Startled znači trznuti u smislu da vas je neko iznenadio. Dakle, jednostavno se nešto desilo i iznenađeni ste. Ali u smislu da se plašite istovremeno. You startled me. Trznuo si me. E, ovo je meni najprikladniji prevod za ovu rečenicu. You startled me. The loud noise startled him. Glasan zvuk ga je trznuo. The phone startled me. Telefon me je trznuo. Dakle, zazvonio me i iznenadio i time sam se uplašila i trznula. The loud noise startled him. The phone startled me. Riječ petrified znači da je neko se skamenio od straha. I was petrified. Bila sam skamenjena. I was petrified. I was so scared I was petrified. Toliko sam se bojala da sam se skamenila. He told me the robbery petrified him. Rekao mi je da ga je pljačka skamenila. I was so scared. I was petrified. He told me the robbery petrified him. Sadaima Moriech shaken. Shaken znači da je neko potresen. The scary story has shaken me. Strašna priča me je potresla. It shook me. Potreslo me Ili jednostavno potreslo me. Dakle, pošto je shake napravili glagol u prošlom vremenu, je shook. The scary story has shaken me. Has shaken, present perfect. A shook, je past simple. The scary story has shaken me. It shook me. Sada imamo termin terrifying. Nešto što je terrifying je zastrašujuće. It was terrifying. To je I am terrified of spiders. Paukovime me zastrašuju. Terrifying. It was terrifying. I am terrified of spiders. Sada imamo riječ spooked. Spooked, uplašen ili nešto što je strašno. Ali, kada ju pitaju nešto što je strašno, onda je nešto što je spooky. Spooky može da bude strašno, a također može da bude i nešto što je jezivo. You spooked me. Uplašio si me. U smislu da je to uradio na jeziv način. You spooked me. The night is spooky. Noć je strašna, odnosno noć je jeziva. My costume is spooky. Moj kostim je strašan, moj kostim je jeziv. The night is spooky. My costume is spooky. I na kraju imamo termin unsettled. Unsettled uznemiren, prošlo vrijeme je u pitanju kada se koristi termin unsettled. This situation is unsettling. Ova situacija je uznemiravajuća unsettling jest jednako uz This is unsettling Ovo je uznemiravajuće Unsettled This situation is unsettling This is unsettling